Oko vojne imovine, dakle ništa novo, perspektivna imovina koja će biti imovina oružanih snaga Bosne i Hercegovine mora biti na državi Bosne i Hercegovine, to je uvjet NATO-a, ništa novo nismo dobili, a oko ničeg drugog se, nažalost, nije ni suglašeno. Mi ćemo posebno tražiti od HDZ-a Bosne i Hercegovine, dakle, kad je u pitanju i ustav i promjene ustava, ćemo se vratiti na potpisnike Kreševske deklaracije, na neki način, dakle, ima neki stav koji je bio i gdje je kazano, gdje je i Narodna stranka Radom za boljitak je bila potpisnik te deklaracije, gdje je jasno se kazalo kako se Bosna i Hercegovina i Staše želi i tražit će se tu od HDZ-a da ne prodaje dalje i ne vara svoj, dakle, hrvatski korpus kojim dijelom i Narodna stranka Radom za boljitak sigurno pripada, a kada je u pitanju rad vijeća ministara, tu ću ja kao zastupnik tražiti odgovorni rad i pristupanje, jer vidimo i predsjedatelj vijeća ministara, dakle, jučer on u Briselu obećava sve će biti u redu, a isti taj dan uveče, dakle, lideri, oni koji to trebaju da sprovedu, ništa se nije dogovoreno i očito da na taj način pogubno je vođenje vijeća ministara i čovjek koji dolazi iz takve stranke da to radi, to je nedopustivo i to je zadatak mene u državnom parlamentu da ukažem na taj dio i da natjeram na neki način na bolji rad i vijeće ministara.